Tjedan jednog televizijskog producenta. Osim što mi je kuća posao relacija posljednjih nekoliko dana, uspio sam se malo i zabaviti, a tu svakako moram istaknuti utakmicu Hrvatske protiv Islanda. Završili smo na kraju u prvom redu, osjećao sam se kao kad dođe delegacija pa sve gledam. Inače, ovo mi je bila prva rukometna utakmica i ja sam se sad baš navukao i mislim da bi onak mogao ići na neke nogometne utakmice. Baš je super atmosfera kad su navijači svi nabrijani i kad je sve normalno i kad sve super prođe, znate bez divljaštva. Probao sam napokon i jela iz restorana Mate Jankovića u centru grada Sol, tapas na hrvatski, i mogu reći da je sve bilo dobro, ništa onako me nije nešto sad iznenadilo. Međutim, nazivi jela su onako nekako malo smiješna i zanimljiva, tipa ovo vam je gulaš. Možda malo da promijene neka imena, malo su ovako gulaš. A ovo, pašticada je bila sjajna, skradinski kroketi su bili također super. Predlažem da manje uzmete hladnih predjela, a više toplih, jer su topla baš super. I onda nas je na putu kiša oprala i pitali smo se zašto nismo zvali taksi. Malo sam trošio, ovo malo para što imam na sniženjima, a nastroje na poslu smo se bavili time gdje ćemo otići za vikend, jedan produženi, a to će se dogoditi pa jedno možda za 2 godine. Tamo se Norvešku, ne? Ajde više. I idemo u Francusku. Može. Pripada na... Moraš samo malo. Mađarska. Šta onda Mađarska? Ja ću voziti. Budimpešta, ona vozi. Možemo ići na ono jedno jezero. Ne ima drugo. Mađarska. It is. Jako luksuzno. Odemo Nizozemska u povijest.